kontinenciju, Mađari, Makedonci i Slovenci. I evo, došli smo do kraja i ove ovo letne međunarodne letnje. Pedaliraju, čak ćemo tek mi djelati obzirom na
na cijelu nadmjeru goriva. Ja kad su samo ovim trenutima željela prisjetiti onih naših prijatelja u Ferrari s početka. Da, oni su vjerojatno biti negdje stali. Ostali su bez goriva, kit je na tanke, kit. Karava su društvo krono do sada 24 puta. Uspješno organizirao tradicionalni karavan u Ljubuškom. A nastupili su i na broni karavana od Hrvatske do Albanije. A danas ovdje i na Riječko. Thank you.
malo prvi biti. Thank you.
značaj. Zvezde sam videl, kad se navesela, i rekla mi, ovako se to htjela. Thank you.
šala niši sam pital. Bilo je lepo, mi mi sada žal. I drugu subotu pođu u Janone. Ne zvaj po zadnji što nikade. You're